Šta bude odrato? Da, on je na radiju, a plan kaže da se mogu... Ja sam ništa nisam mislio. I kako je bio? Veličan. Mislim, ovako stoji na Rabu, sad ne događaju razliku. Sve ću ja. Nisam mogla vidjeti sve preko. A gdje vam je ovaj mlađi kolega? On ima čaj. A on je jel da? Od mišljenja odbiješ 100, a vi morate 110 od mišljenja ne morate slikati. Snimio onu gor. Pardon. Koju? Gotovu. Gdje je? A gore negdje odnio. Ne, nisam, gore ja nisam snimao ništa. Ovo nije gotovo, ona je gotova. To je vam god rade. Ne crne, tamo smeđu, neće tu.